Evo, uskoro počinje drugi dio naše sezone gimnastičke. Iza mene su već od dobrih 3 mjeseca pravih priprema. Imao sam u 6. mjesecu doslovno nekih tjedan dana pauze kad sam pratio našu hrvatsku reprezentaciju nogometnu u Rotterdamu na utakmicama Lige Nacije i to je bilo to. Onda sam krenuo sa pravim pripremama. Stvarno se dobro osjećam, nemam nikakvih fizičkih problema, hvala Bogu ni psihičkih, i sve ide prema planu. Tako da drugi dio sezone kreće sa challenge kupovima, prvo u Mersinu, zatim u Parizu. I ta dva challenge kupa ću iskoristiti kao, što uvijek trener ja koristimo, kao neku pripremu za svjetsko prvenstvo koje nakon toga slijedi u Antwerpenu u Belgiji. I vjerujem da stvarno mogu konkurirati za to olimpijsko mjesto na tom svjetskom prvenstvu, ali o tom potom kad dođe na red. Prvo idu ti challenge kupovi na kojima ću isprobati opet nešto malo novije. Dakle, stalno mijenjamo vježbu u tom novom pravilniku, tražimo što najbolje mi odgovara i mislim da smo to i našli, tako da iskoristit ćemo Mersin i Pariz kao pripremu za svjetsko prvenstvo. Isprobavat ću vježbe početne ocjene od 5.7 do 6.3. Mislim da u Parizu u zadnjem nastupu ide ta najjača vježba 6.3 početne ocjene. To ću raditi na svjetskom prvenstvu u kvalifikacijama, a čak pripremam jednu vježbu počne ocjene 6-6, ali kažem o tom potom kad dođu najveće finale.